odgovor Europe na taj napad je očekivano pristojan i pokvaren. Komesar za vanjske poslove Borelj ovdje potpuno ignorira prethodni izraelski napad na iranski konzulat u centru Damaska, gdje je poginulo 10-tak ljudi. U zadnjih nekoliko godina bilo je 1000 raznih izraelskih zračnih napada na Siriju, suverenu zemlju. Otkad se to smiju bombardirati diplomatska predstavništva? To naravno smije samo Izrael i Netanjahu, koji se proglašava nekakvim izabranim narodom, iako je velika većina današnjeg etnosa nema veze sa biblijskim vremenima. Vlada Netanjahua se ponaša arogantno i eskalira rat, kako bi izazvali zapadnu vojnu intervenciju i spasio svoj režim. U nedavnom izvješću u UN-u izneseno je kako se 700.000 Izraelaca ilegalno naselilo na tadašnju palestinsku zemlju. Tužan je i za svaku osudu nedavni veto SAD-a Ujedinjenim narodima kojim je spriječeno priznanje Palestine.